Yeah.
svjetski su prvaci u nogometu, pa su evropski prvaci u klubskom nogometu. Evo sada i svjetski prvaci u klubskom sportskom ribolovu. Dakle, prvo mjesto osvojila je ekipa Rajanelli i Trabuco iz Soresina u Italiji. Pozivam gospodina Claudia Matteolija, koja je slučajnosti predsjednika FIPSED-a, da uruči medalje, a pokal će uručiti gospodin Bajro Hožić, vrhovni sudac ovog prvenstva. Čestitke pobjednicima, čestitke da tako i ekipi iz Srbije, ekipi iz Mađarske. Sjajno je momčadi Jelaha koja je izvrsno predstavljala Bosnu i Hercegovinu. Konačno svim natjecateljima, ja vas molim još jedan veliki pljesak za sudionike ovog prvenstva. Veliki, najveći mogući.